Poštovani moji sugrađani, Slavonci i Baranjci, obraćam vam se u trenutku koji dramatično određuje moju daljnju sudbinu kao čovjeka, političara i hrvatskog generala. Obraćam vam se u trenutku kada je nepobitno potvrđeno da su u Hrvatskoj pravo i pravda doživjeli, pod ko zna koji puta za vrijeme ove mračne vladavine Ive Sanadera, još jedan poraz. Stavljanje pravosuđa u funkciju uskih političkih interesa, kako Ive Sanadera, tako i njegove korumpirane i nemoralne političke elite, najbolje se očituju u ovoj pravosudnoj farsi koja se protiv mene vodi posljednje 4 godine. No da će i njegovoj apsolutističkoj i korumpiranoj vlasti doći kraj, svjedoči i činjenica da su mi njegovi najbliži suradnici javili kako je naložio i zahtijevao od suca Željka Horvatovića da me bez pravne osnove osudi na višegodišnju zatvorsku kaznu. Hapšen sam po njegovu nalogu, bez razloga 2 puta. 3. mu put to zadovoljstvo neću priuštiti jer progonjen sam, optužen, bez argumenata, suđen i presuđen kao u Kafkinom procesu. Ispričavam se vama i svim ostalim građanima Hrvatske jer sam svojim političkim autoritetom doveo na vlast monstruma koji našu domovinu sustavno uništava i koji me već više od 4 godine pokušava eliminirati u sve one koje je do sada locirao, identificirao, uhitio i transferirao u maniri već dugo neviđenog izdajnika i sluge. Sanader ne vodi stranku i državu, nego ju upotrebljava. I ne želim da bilo koji moj sugrađanin više ikada doživi da ga u atmosferi linča, kakva je pratila moj progon, praktički na samom početku osude, a onda traže svjedoke i dokaze protiv njega. A tko me je teretio u ovom procesu? Krunoslav Fehir, ubojica koji je 6 puta mijenjao iskaz, a na kraju slao i prijeteće SMS poruke dragi Herlu i samome sebi. Zaštićeni svjedok 06, odnosno Ivica Zbožel, presuđen za gospodarski kriminal. I ostali Bajićevi svjedočki aduti su uistinu impresivni. Tihomir Apari, ubojica, već drugi u postupku i to ubojica vlastite supruge, za što je pravomoćno presuđen. Zatim Milan Šipoš, višestruki silovatelj, koji je s 37 godina starosti presuđivan na više od 20 godina zatvora. Ljepojko Rukelj, lopov, nasilnik i alkoholičar koji je izbačen i iz milicije tadašnje Jugoslavije, inače klasić današnjeg ravnatelja policije Vladimira Fabera. Zatim Nikola Vasić, pravomoćno presuđen za oružanu pobunu protiv Republike Hrvatske. A tko je scenarist i redatelj ove političko-pravosudne farse? Državni odvjetnik Mladen Bajić i njegov policijski poslušnik Vladimir Faber, zapamćeni još iz 90. godina kada je sa svojim milicijskim vodom mlatio Bad Blue Boyse na Maksimiru. Ovaj puta njegov milicijski vod nije morao tući, već iznuditi, ucijeniti, falsificirati, fabricirati, a sve kako bi me uklonio iz javnog života. Producent Ivo Sanader filmu je naslov odredio još 23. travnja 2005. godine. Od danas Glavaš više ne postoji. Statistu, sucu Željku Horvatoviću dodijeljena je tek sporedna uloga od 2 riječi. Kriv je. Progon dug 4 godine, proces od 1056 dana, više od 10.000 stranica spisa, 200 svjedoka. 5 je osoba za vrijeme procesa umrlo, 4 svjedoka i 1 odvjetnik. Neću dozvoliti Mladenu Bajiću i njegovu državnom odvjetništvu da kao politički slugani u dnevno-političke svrhe fingiraju moju ulogu u Domovinskom ratu. Ljudi u Sanaderovoj Hrvatskoj postaju zločinci kad to kome zatreba. Postaju zločinci kad to zatreba najvećem među mafijašima, ne samo na hrvatskim, nego i na srednjeevropskim prostorima, Ivi Sanaderu. Taj mafijaš i kriminalac zloupotrebljava Mladena Bajića i instituciju državnog odvjetništva, daje im imena i izdaje naloge za progon onih s kojima se politički ne slaže. Zloupotrebljavajući institucije državnog sustava i represivnog aparata, bira i određuje gospodarske sustave i tvrtke za uništenje, ako se njihovi vlasnici drznu suprotstaviti i neispoštivati njegove megalomanske financijske zahtjeve. Medijska i pravosudna kampanja u mom slučaju ne može se doživjeti drugačije, nego kao pokušaj Sanadera i HDZ-a da me pod svaku cijenu slome,
ali da slome moj regionalistički koncept koji temeljito ugrožava HDZ i to ne samo u Slavoniji. I zato vama, a i Ivi Sanaderu, neću reći zbogom, nego doviđenja.